Dobar dan, hvala ljudi što ste me zapratili, što ste uvidjeli moj trud kod starih narodnih imena. Nastavljamo dalje sa sitnim plemstvom. Biće još dosta snimaka o tom pitanju, baš zato što ga je bilo mnogo. Bibić Radin. Ime Radin od radovati se, veseliti se. Zatim Biloš, predak vojvode Vojka. Njegovo ime je znači Biloš, a tu čitamo i da je prezime Vojkovo Bilošević. Znači Biloš od stare riječi biliti, govoriti, što pogrešno tumače naši istraživači da je to ikavsko ime. Nije vezano za ikavicu, nego je poseban domaći glagol. Ime Vojko od vojevati, odnosno roditi se za vrijeme voja, bitke. Bilošević, Ostojić, Stipac. Ovdje čitamo ime Stipac, ikavski oblik imena Stefan. Ostojić ime oca, znači po Ostoji, i Bilošević po Bilošu, već navedenom, znači po djedi. Bjelhan, staro ime, od glagola bijel, znači bijelina, po boji kose. Ona žučkasta boja kose koja prelazi na suncu u bijelu. Zbog toga su davana sva imena koja u sebi imaju korijen bijel. Ovo je jekavsko ime. Te se nalazi Bjelhan, Bjelhanić, Bjelica, znači sin od toga Bjelhana, i Bjelica, to je muško ime. Danas je Bjelica samo prezime, ali po ovome se utvrđuje i dokazuje da je Bjelica prezime nastalo po čovjeku koji se zvao Bjelica. Također, istog osnova kao i prethodno ime Bjelhan, pozadini je bijel, bijelina, znači boja kose. Te Bogdan Bjelhanić. Bogdan je danas još uvijek živo ime, dolazi od Bog dan, znači nastao je za vrijeme nekog božićnog dana, odnosno u ovom slučaju je Božić. Sva imena sa korijenom Bog su davana tada. To je imalo smisla samo za taj, odnosno za božićne praznike, ne nužno samo za Božić kao jedan dan, nego sve što je vezano za Božić. Misli se i na mali Božić i na Božić kao Božić. Božji dan, zato je Bog dan, dobijen je kao Božji dan, Božji dar ili na Božji dan. Bogašinović Radić od radova, veseliti se. Sličnog je značenja kao i prethodno ime Radin. Bogašinović po ocu Bogašinu, također od Bog, na Božji dan je rođen. Boljeslava, žena vojvode Ružira, znači ime muža Ružir, ruž od starog glagola ruž, ružiti, grditi, znači ne biti lijep. To je zaštitničko ime. Boljeslava, od glagola bolje, biti bolji, veći, staro ime, domaće. U ovom slučaju žensko ime, Boljeslava. Borinović, Tvrtko. Tvrtko je već obrađeno ime, ali ću još jednom objasniti. Od starog glagola tvrd, tvrditi, biti tvrd, čvrst, jak, snažan. I ime oca Borin, zato je Borinović. Od boriti, boriti se za nešto. Zahvaljujem se lijepo na slušanju i na gledanju. Nadam se da vam se dopada. Ugodan dan. Zdravom.